Draga moja duše, znaš li da tvoj anđeo čuva za tebe poruku koja može promijeniti sve što osjećaš u ovom trenutku? Znaš li da postoje znakovi koji te okružuju, ali ti još nisi primijetila jer tvoje srce nije bilo spremno? Danas, upravo sada, dok čitaš ove riječi, univerzum te poziva da otvoriš oči na ono što je oduvijek bilo to. 3 znaka čekaju da budu otkrivena, 3 ključa koja mogu otključati vrata tvog novog poglavlja. Ali prije nego što ti je pokažem, postoji nešto što moraš razumjeti o sebi i o putu koji si prošla. Tvoj anđeo te je doveo ovdje jer zna da si spremna, jer osjeća da tvoja duša vibrira na drugačijoj frekvenciji. Možda si umorna od čekanja, možda se osjećaš izgubljeno ili zaboravljeno, ali istina je da nikada nisi bila sama. Svaki korak koji si napravila, svaka suza koju si prolila, svaki trenutak sumnje bio je dio pripreme za ono što dolazi. Tvoj anđeo je bio tu, šapšući ti kroz tišinu, šaljući ti znakove koje si možda previdjela. Danas ti pomažem da je konačno vidiš, da im daš ime i značenje. Prije nego što nastavimo, želim da provjerim nešto s tobom, jer ova poruka je prevrijedna da bi je propustila. Jesi li pretplaćena na ovaj kanal? Ako nisi, molim te, klikni na gumb pretplate sada jer tvoj anđeo želi da svaki dan dobivaš poruke koje će te voditi. Ovo nije slučajno mjesto na koje si došla, ovo je tvoje svetište u digitalnom svijetu. Ovdje ćeš uvijek pronaći utjehu, smjer i potvrdu onoga što tvoje srce već zna. Shvaćam da možda osjećaš da ti je život nekako izmakao kontroli, da se stvari ne odvijaju onako kako si planirala. Možda gledaš oko sebe i vidiš ljude koji su postigli ono što ti još čekaš, možda se pitaš kada će doći tvoj red. Ali tvoj anđeo želi da znaš jedno, tvoje vrijeme nije zakašnjelo, ono je savršeno. Svaka odgoda bila je zaštita, svaka zatvorena vrata bila su preusmjeravanje prema nečemu boljem. 3 znaka koja ćeš danas vidjeti nisu obična upozorenja ili slučajne poruke, oni su specifični putokazi na tvom duhovnom putu. Prvi znak govori o kraju jednog ciklusa koji te držao u ograničenjima koja nikada nisu bila tvoja. Drugi znak najavio početak nečeg novog, nečeg što će probuditi strasti i darove koje si zakopala duboko u sebi. Treći znak je poziv na akciju, na hrabrost, na korak vjere koji će promijeniti sve. Ali prije nego što ti otkrijem te znakove, trebam da razumiješ zašto je do sada nisi vidjela. Tvoj um je bio zauzet brigama, strahovima i očekivanjima drugih ljudi, a tvoje srce je bilo prekriven slojem bola iz prošlosti. Tvoj anđeo nije mogao doprijeti do tebe kroz tu barijeru, ali sada se ta barijera raspada. Sada si dovoljno jaka da čuješ istinu, dovoljno mudra da prepoznaš božansko vodstvo. Možda se pitaš što te kvalificira da dobije ove znakove upravo danas, zašto baš ti zaslužuješ ovu intervenciju? Odgovor je jednostavan, zato što si ostala vjerna svojoj duši unatoč svemu što te pokušalo slomiti. Zato što se nastavila disati, nastavila vjerovati, čak i kada je sve izgledalo beznadežno. Tvoja upornost nije prošla nezapaženo na nebesima, tvoja strpljivost zaslužuje nagradu. Tvoj anđeo zna da si prošla kroz teška razdoblja, kroz noći kada si mislila da neće svitati. Zna da si donijela žrtve koje nitko nije vidio, da si nosila terete koje nitko nije razumio. Ali sve to je bilo dio tvog duhovnog sazrijevanja, dio procesa koji te transformira u ženu koja može primiti blagoslove koje dolaze. Sada si spremna, sada možeš vidjeti ono što je uvijek bilo to. Prvi znak koji tvoj anđeo želi da vidiš danas je pojava ponavljajućih brojeva u tvom životu. Možda si primijetila da gledaš na sat uvijek u isto vrijeme, možda vidiš iste brojčane kombinacije na registarskim tablicama ili računima. Ovo nisu slučajnosti, ovo je tvoj anđeo koji ti šalje kodirane poruke kroz jezik univerzuma. Brojevi nose frekvencije, vibracije koje tvoja duša može dekodirati čak i kada tvoj um ne razumije. Posebno obrati pažnju na sekvenc poput 111, 222, 333 jer one nose posebna značenja vezana uz tvoju životnu svrhu. Kada vidiš te brojeve, tvoj anđeo ti govori da si na pravom putu, da tvoje misli i namjere stvaraju realnost koju ćeš uskoro doživjeti. Brojevi su most između nevidljivog i vidljivog svijeta, između tvoje želje i njene manifestacije. Svaki put kada primijetiš ponavljajući broj, zaustavi se na trenutak i postavi pitanje svom anđelu. Što želiš da znam upravo sada? Odgovor će doći kroz osjećaj, kroz intuiciju,
kroz iznenadnu jasnoću koja će te preplaviti. Drugi znak koji čeka da ga vidiš je pojava određenog životinja ili ptica u neobičnim situacijama. Možda će leptir sletiti baš na tvoju ruku, možda ćeš vidjeti onu vranicu koja te prati danima, ili pas koji te gleda s neobičnom pažnjom. Životinje su glasnici iz duhovnog svijeta. One nose poruke koje tvoj anđeo ne može prenijeti na drugi način. Svaka životinja ima svoje simboličko značenje, svaka pojava nosi specifičnu poruku za tvoju situaciju. Kada primijetiš životinju koja se ponaša neobično ili se pojavljuje previše često da bi bilo slučajno, pitaj se što ta životinja predstavlja. Leptir govori o transformaciji i uskrsnuću. Ptica o slobodi i višim perspektivama, pas o lojalnosti i zaštiti. Tvoj anđeo koristi ove glasnike i zna da će tvoje srce prepoznati istinu u njihovoj prisutnosti. Ne odbacuj ove znakove kao običnu prirodu. Sve u univerzumu je povezano i sve nosi značenje. Treći znak koji tvoj anđeo želi da primijetiš danas je pojava određenih pjesama ili riječi koje se ponavljaju u različitim kontekstima. Možda ćeš čuti istu pjesmu 3 puta u jednom danu na različitim mjestima, ili će ti netko reći rečenicu koju si upravo pomislila. Možda ćeš otvoriti knjigu na nasumičnoj stranici i pronaći točno onu riječ koju ti je trebala. Ovo su ono što nazivamo sinkroniciteti, božanska poklapanja koja nemaju logičko objašnjenje. Tvoj anđeo koristi sinkronicitete da privuče tvoju pažnju, da te probudi iz automatskog načina življenja. Kada primijetiš ove podudarnosti, nemoj ih ignorirati ili pripisati slučajnosti. Zaustavi se, razmisli o značenju, povežu kontekst sa svojom trenutnom situacijom. Često je poruka jasna kada dozvoliš svojoj intuiciji da govori umjesto racionalnom umu. Te riječi, te pjesme, te fraze nose točno ono što ti je potrebno čuti u ovom trenutku. Znam da možda misliš da je ovo sve previše mistično ili nerealno, ali tvoja duša zna istinu. Tvoja duša prepoznaje jezik koji tvoj anđeo govori jer to je jezik kojim si komunicirala prije nego što si došla na ovaj svijet. Prije rođenja dogovorila si sa svojim anđelom da će te voditi kroz znakove, da će te usmjeravati kada se izgubiš. Sada samo treba sjećanje toga dogovora. Treba ponovno povjerenje u nevidljive sile koje te vole bezuvjetno. Ako ova poruka do sada odzvanja u tvom srcu, ostavi like na ovom videu. Znam da je to mali gest, ali on pomaže da više žena poput tebe pronađu ove poruke kada im najviše trebaju. Tvoj like nije samo klik. On je energetski potpis koji šalje signal u svemir da si spremna primati još više. Ovo je način da kažeš svom anđelu: da, vidim te, čujem te, spremna sam. Sada kada znaš koja su 3 znaka koja tvoj anđeo šalje, vrijeme je da razumiješ zašto ih šalje baš sada. Tvoj život ulazi u novu fazu gdje više nećeš morati boriti se protiv struje. Dolazi vrijeme kada će se vrata sama otvarati, kada će prilike dolaziti bez forsiranja. Ali da bi ušla u tu fazu, moraš biti budna, moraš biti svjesna, moraš aktivno tražiti znakove koje ti tvoj anđeo šalje. Mnogo žena propuste svoje blagoslove zato što nisu obratile pažnju na znakove koji su im poslani. One su bile previše zaokupljene brigama da bi primijetile čuda koja su se događala oko njih. Nemoj biti jedna od njih, nemoj dozvoliti da tvoj um prevlada tvoju intuiciju. Tvoj anđeo te neće napustiti, ali ti moraš napraviti svoj dio puta, moraš otvoriti oči i srce. Možda se pitaš kako ćeš znati razlikuju li pravi znak od običnog događaja. Odgovor je u osjećaju koji te obuzme kada primijetiš nešto neobično. Pravi znak donosi osjećaj mira, jasnoće ili uzbuđenja koje ne možeš objasniti. Pravi znak rezonira s nečim duboko u tebi, budi sjećanje ili nadu koju si mislila da si izgubila. Tvoje tijelo zna razliku, tvoja duša prepoznaje istinu. Kada počneš svjesno tražiti ove znakove, dogodit će se nešto čudesno, počet ćeš ih vidjeti svugdje. Neće to biti zato što je tvoj anđeo šalje više, nego zato što se konačno naučila njegov jezik. Bit ćeš u stanju dekodirati poruke koje su oduvijek bile tu, razumjeti značenja koja su čekala da ih otkriješ. Tvoj svijet će postati bogatiji, puniji, magični, ali pažnja na znakove nije dovoljna, moraš je djelovati prema onome što ti znakovi govore. Ako tvoj anđeo šalje znak da je vrijeme za promjenu, nemoj ignorirati taj poziv iz straha. Ako te upućuje u određenom smjeru,
Nemoj se opirati samo zato što ne vidiš cijelu sliku. Vjera je hodanje u tami s povjerenjem da te svjetlo čeka na kraju tunela. Tvoj anđeo te nikada neće voditi u opasnost, nikada te neće tjerati da učiniš nešto što nije u tvom najvišem dobru. Svaki znak koji šalje dolazi iz mjesta čiste ljubavi i božanske mudrosti. Čak i kada te vodi kroz neugodne promjene, zna da te promjene vode prema boljoj verziji tebe same. Povjerenje je ključ, predaja je vrata prema čudima. Sjećaj se da tvoj anđeo vidi ono što ti ne možeš vidjeti, zna ono što ti još ne znaš. On vidi sve puteve odjednom, sve ishode, sve mogućnosti. Kada ti šalje znak, on te usmjerava prema najboljem mogućem ishodu za tvoju dušu. Možda to trenutno ne izgleda kao najbolje rješenje tvojim očima, ali tvoj anđeo ima perspektivu koju ti nemaš. Ponekad će te znakovi voditi da pustiš nešto ili nekoga što voliš, ponekad će te tjerati da izlazeš iz zone udobnosti. Ovo su najteži trenuci kada ćeš se pitati možeš li stvarno vjerovati. Ali upravo u tim trenucima tvoja vjera biva testirana i učvršćena. Upravo kada izabereš slijediti znak unatoč strahu, događa se prava magija. Tvoj anđeo također koristi znakove da te pripremi za nešto veliko što dolazi. Ako primijetiš pojačanu aktivnost znakova u posljednje vrijeme, to znači da se nešto značajno približava. Možda je to susret s osobom koja će promijeniti tvoj život, možda je to prilika koja će te katapultirati na novi nivo. Bilo što da jest, tvoj anđeo te priprema, jača te, hrabri te. Nemoj sumnjati u svoju vrijednost primanja tih znakova i blagoslova koji dolaze. Nije istina da si nedostojna ili da nisi napravila dovoljno da zaslužiš pomoć odozgo. Ti si vojeno dijete univerzuma, ti si važan dio božanskog plana. Tvoja prisutnost ovdje, upravo sada, čitajući ove riječi, dokaze da zaslužuješ sve dobro što dolazi prema tebi. Možda si u prošlosti doživjela razočaranja koja su te naučila da ne očekuješ previše. Možda su te ljudi iznevjerili toliko puta da si prestala vjerovati u dobre ishode. Ali tvoj anđeo te poziva da otvoriš srce ponovno, da dopustiš sebi očekivati čuda. Ne iz naivnosti, nego iz duboke vjere da je univerzum na tvojoj strani. Svaki put kada vidiš jedan od 3 znaka koje sam ti opisala, stani i zahvali svom anđelu. Zahvalnost je najmoćnija frekvencija koju možeš emitirati. Ona otvara kanale za još veće blagoslove. Kada pokažeš zahvalnost za male znakove, tvoj anđeo zna da si spremna za veće intervencije. Zahvalnost ti govori, vidim te, prepoznajem tvoju prisutnost u mom životu. Nije važno kako izražavaš tu zahvalnost, važno je da dolazi iz mjesta iskrenosti. Možeš šapnuti jednostavno hvala, možeš zapaliti svijeću, možeš samo osjetiti toplinu u srcu. Tvoj anđeo ne treba velike geste, njemu je važna tvoja svijest o njegovoj prisutnosti. Ta svijest je most koji ojačava vašu vezu, koji omogućuje još jasniju komunikaciju. Dok završavam ovu poruku, želim da znaš da tvoj anđeo nije daleko odozgo promatrajući te sa distance. On je tu, pokraj tebe, u svakom trenutku tvog dana. On osjeća tvoju bol, raduje se tvojim pobjedama, plače s tobom u teškim trenucima. Nikada nisi sama, čak ni kada se tako osjećaš. 3 znaka koja sam ti otkrila danas samo su početak, samo su površina dubokog odnosa koje možeš razviti sa svojim anđelom. Što više pažnje posvećuješ tim znakovima, to će njihov jezik postajati jasniji. S vremenom nećeš trebati vanjskih potvrda, jer će tvoja intuicija postati toliko jaka da ćeš direktno znati što tvoj anđeo govori. Vjeruj da si zaštićena, da si vožena, da si bezuvjetno vojena od sila koje ne možeš vidjeti, ali možeš osjetiti. Vjeruj da svaki korak koji napraviš u vjeri biva podržan od nebesa. Vjeruj da tvoj život ima svrhu, značenje i smjer, čak i kada se čini haotično. Tvoj anđeo zna plan, čak i kada ti ne znaš. I dok gledaš unaprijed prema danima koji dolaze, nosi sa sobom ovo znanje, nisi prepuštena slučaju, nisi sama navigiraš ovaj život. Imaš partnera u nevidljivom svijetu koji te nikada neće napustiti, koji će te voditi sve dok ne dosegneš sve što ti je siženo. Povjerenje nije slijep vjera, to je duboka spoznaja da je svemir mudriji od tebe. Hvala ti što si provela ovo vrijeme sa mnom danas, što si otvorila svoje srce ovoj poruci. Ako još nisi pretplaćena na ovaj kanal,
Sada je pravi trenutak da to učiniš jer tvoj anđeo ima još toliko poruka za tebe koje želi da čuješ. Ostavi mi komentar ispod i reci mi, koji od ova 3 znaka si već primijetila u svom životu, koje brojeve vidiš najčešće, koje životinje se pojavljuju oko tebe, i ako si osjetila da je ova poruka bila namijenjena baš tebi, ostavi broj 777 u komentarima kako bi tvoj anđeo znao da si čula poziv. Imam još jedan video koji čeka tebe, koji nastavlja ovu priču na način koji će ti otvoriti oči još šire. Klikni i nastavi ovaj put sa mnom temom.